Dobar dan, ja sam Nikola Lacković, doktor biotehničkih znanosti, znanstveno polje šumarstvo i direktor sam tvrtke Arbofield koja je danas angažirana ovdje u gradu Đakovu da odradimo njegu na 300-godišnjem stablu hrasta lužnjaka koje je jedno od rijetkih preostalih stabala od osnivanja ovog prekrasnog perivoja parka Josipa Jure Strossmayera. I eto, možete vidjeti sami da je u tijeku postupak sanitarnog i strukturalnog orezivanja koji će danas biti gotov. Nakon što to odradimo, još nam slijedi u mjesecu svibnju i lipnju jedna terapija koja će se stablu dati metodom endoterapije kako bi mu se ojačala funkcija korijena i pomoglo da još ostane u prostoru i da doprinosi evo, svojim prisustvom u ovom prekrasnom ambijentu koji je prisutan u ovom parku. Dakle, 300 godina staro stablo, kakvom je stanju? Pa stablo je, ima tragove godina i života. Na njemu se vidi već ono služi jako dobro i kao izvor biološke raznolikosti u ovome parku, jer su u njemu prisutne niše drugih životinja poput malih sisavaca, šišmiša, ptica, kukaca istog ksilofagnih koji su u principu nakon dugo godina mogu postati problematični, ali u ovoj fazi još nisu. I stablo je još uvijek vitalno i s obzirom na njegove dimenzije i značajnost u prostoru u kojem je, se smatra opravdanim da se ulože dodatna sredstva da ga održimo, da mu olakšamo opstanak u narednih nekoliko godina ili desetljeća koliko ćemo već uspjeti da doprinosi ovaj park. Hvala vam puno. I vama.